Na stranicama grada osvanuli su natječaji, iako grad nema gradonačelnika i gradsko vijeće, pa samim time niti povjerenstvo za javne površine. Pa cijela problematika zapravo se definira na tri dokumenta. Sva tri su usvojena na gradskom vijeću u 12. mjesecu prošle godine, objavljena u službenom glasniku broj 17/2016. Radi se o odluci o zakupu javnih površina, odnosno njezinim posljednjim izmjenama i dopunama, zatim o pravilniku o visini zakupnine za korištenje javnih površina, gdje su definirano 7 lokacija, od toga 4 unutar povijesne jezgre, te konačno najvažniji dokument, možda plan korištenja javnih površinama, kojim su definirane točne lokacije, površine i namjena za svaku lokaciju. Povjerenstvo je zadnje 2 godine pokušavalo dati sve od sebe kako bi doveli stvari koliko toliko u red, a neki članovi su imali mnoštvo prijedloga i amandmana. Nažalost, oni nisu svi usvojeni. Oni koji su usvojeni su ušli u odluku. Jedna od njih je i moratorij na sve javne površine. Znači, moramo biti svjesni da je ova 2017. godina, prema onome kako je sada usvojeno, jedna prijelazna godina u kojoj se u stvari neke stvari ne mogu napraviti preko noći. Ovakva odluka nije prihvaćena jer su članovi i vijeće znali kako će grad ovih dana biti bez vlasti. Sadašnja odluka vezana za izradu plana upravljanja starom gradskom jezgrom koju koordinira Zavod za obnovu. I do donošenja toga plana, to može biti za godinu ili 2 dana maksimalno, će biti ovaj prijelazni period, a tada bi u stvari odluka o javnim površinama trebala biti dio tog cjelovitog promišljanja kako se upravlja gradom. Iako bi grad Dubrovnik samo štandova barčica na 12 lokacija treba ubrati najmanje 67.000 kuna, s mišljenjem bivšeg člana povjerenstva o takvom izgledu i ponudi na javnim površinama mogli bi se složiti mnogi. Grad mora biti taj koji diktira sadržaj i veličinu prostora i tako dalje i u stvari mora tražiti sadržaje koje njemu odgovaraju, a ne da pojedini sudionici, dakle pojedini, da tako kažem, ponuđači u stvari već nekako i silom inercije godinama koji su već tu u stvari nude gradu ono što recimo možda grad ne smatra, ono što nije primjereno gradu. Uskoro se sprema još jedan natječaj koji svake godine prikupi milijunske iznose, a riječ je o infopultovima za agencije na Pilama i Trgu oružja.